posljednji je natjecatelj Renato Krpan, dolazi iz Hrvatske i svira sljedeći program. Johann Sebastian Bach, dvoglasna invencija u C molu, Wolfgang Amadeus Mozart, sonata u G duru KV 283, prvi stavak, Petar Iljić Čajkovski, godišnja doba Travanj, Ivo Josipović Uspavanka i Franz Liszt, etida u C duru opus 1 broj 1.